od savjeta koje je bitno kazati u savremenom dobu čovjeku vjerniku jeste da živimo u vremenu kada ljudi nedovoljno vremena i pažnje posvećuju svojoj porodici. Ili su ljudi zaokupirani dunjalukom, poslom, radi majka, radi otac, ili su zaokupirani društvenim mrežama, ili su zaokupirani internetom, ili svojim izgledom, ljepotom, trgovinom i tako dalje. Allahu poslanik alihi salatu wasalam, kada su ga u to vrijeme, kada nije bilo grijeha i iskušenja koja mi danas imamo, kada su ga pitali, mene džah, ja Rasulallah, kako da se spasimo? Gdje je spas? Kada dođu vremena smutnje, izazova, grijeha, kao što su današnja vremena, gdje da tražimo spas? Kaže Allah poslanik tri stvari. Dobro ih zapamtite. Emsik alejke lisanek. Dobro čuvaj svoj jezik. O Allahov robe, čuvaj svoj jezik šta govori, šta priča, šta prenosi. U današnje vrijeme u prenesenom značenju pazi šta pišeš, pazi šta govoriš, pazi šta komentarišeš. U islamu napisana riječ je isto kao izgovorena riječ. U islamu, zapamtite, napisana riječ u kompjuteru, u poruci, u SMS-u, u komentaru, na Viberu, na WhatsAppu, na Facebooku, napisana riječ je kao izgovorena riječ. Nažalost, mnogi danas ili ne znaju, ili glume da to ne znaju. Pa čovjek sebi nadije tamo neki nik, Mujo Mujić, i on misli da može pisati šta hoće, kao to piše neki anonimni Mujo Mujić. Nije, gospodine Mujo Mujić, već meleki to slažu i stavljaju na tvoj žiroračun. Pa moramo paziti, kažu Allahu poslaniće, gdje je spas? Emsik alejke lisanek, čuvaj svoj jezik. Voli jesa'uke bejtuke, neka ti dovoljna bude tvoja kuća. Nemoj mnogo na ulici, nemoj mnogo na plažu, nemoj mnogo na pijacu, nemoj mnogo grijesi, izazovi smutnje, ne možeš reagirat, nemaš ingerencije. Vrati se u svoju oazu imana, u oazu islama i rahatluka u svoju kuću. Ali svoju kuću organizira da to bude kuća ljubavi, sreće i zadovoljstva, sunneta, samilosti, Kur'ana, učenja, ilahija, da tu se lijepo osjećaš, da dođeš u svoju kuću i da se tu odmaraš, da tu jačaš svoj iman. To je ono što nam je potrebno. Voli jesa'uke bejtuke. Kaže Allah poslanik, kullukum ra'in, wa kullukum mes'ulun an ra'iyatihi. Svi ste vi pastiri i svi ćete biti pitani o svome podaništu. Pa će muž biti pitan za cijelu porodicu. Pa čovjek treba da ispravno rasporedi prioritete, da ostavi državna dešavanja, kontinentalna dešavanja, svjetska dešavanja. Nećete Allah pitati za Tursku, ali ćete pitati za svoju, za tvoju porodicu, za tvoje dijete i za tebe. Mi dosta puta ne znamo učiti Kur'an, ne znamo ispravno klanjati, ne znamo osnovna pitanja svoje vjere, ali mi imamo vremena da komentarišemo i politiku i političare i svjetska dešavanja i da ne govorim. Pa, mnogo je bitno u današnje vrijeme da čovjek pazi na svoju porodicu. Ja lično iz svog nekog životnog kratkog iskustva u današnje vrijeme smatram da četiri stvari trebaju da budu najveći prioriteti u našem životu. Ove četiri stvari nakon toga što može, što ne može, ne interesuje me. Prva stvar, vjera. Moram imati vremena za vjeru. Moram imati vremena za namaz. Moram imati vremena za edukaciju u vjerskom pogledu. Vjera, moram to. Druga stvar, egzistencija. Moram se posvetiti egzistenciji, moram zaraditi na halal način. Treća stvar, porodica. Moram imati vremena za porodicu. Nakon što sam shvatio vjeru, nakon što sam obezbijedio egzistenciju, moram imati vremena za svoju porodicu, za razgovor, za druženje, za izlet,
za odgoj, moram imati vremena za to. Ako ove tri stvari ispravno savladamo, vjerujte da ćemo, hajde da kažemo, poprilično udariti jake temelje svome napretku i svome ispravnom razumijevanju dunjaluka. Moramo imati vremena za vjeru, moramo imati vremena za egzistenciju, moramo imati vremena za svoju porodicu. Nakon toga ostaje četvrti faktor, nauka, naobrazba u dva smjera, kako smo to pojasnili. Pa braću, moje drage i cijenjene sestre, porodica. Neka vam uvijek bude ona na prvom redu. Nas neko pozove, hajde sa mnom u šetnju, stid nas odbit. Ali kada nas pozove neko iz porodice, lako ga odbijemo. Ne, obrnuto. Svakog lako odbij, osim članove svoje porodice. Supruga ne treba da odbije svoga muža, niti muž svoju suprugu, niti dijete svoga roditelja, niti roditelj svoje dijete. Porodica treba da bude na prvom mjestu u svemu. Mi čuvamo hatar tamo komšijama, prijateljima, poznanicima, a najmanje hatara čuvamo svojoj supruzi, svojoj djeci, svome mužu, članovima uže porodice. Pa braćo moja draga i cijenjene sestre, prvo, porodica nam je najbitnija. To je oaza našeg mira. Za nju ćemo biti pitani. Pa pokušajte da date sve od sebe u ovim teškim vremenima, da napravite sebi ambijent odmora u svojoj kući. Da tu se odmarate sa svojom porodicom, sa svojom suprugom. Imajte vremena i za šetnju, i za relaksaciju, i za druženje, i za smijeh, i za sve što treba jednoj porodici.